Danas ćemo vam reći nekoliko informacija o ovim ozljedama agresivnim tekućinama, dakle te tri ozljede koje su se desile u različitim gradovima. Prva se desila u subotu u Rijeci, mlad bolesnik 19 godina konzumirao određeno piće, nakon čega je osjetio tegobe i došao je zbrinut u KBC u Rijeka gdje je zadržan. Riječ je o teškim ozljedama, ozljedama sluznice probavnog trakta, takozvanim korozivnim ozljedama. U tijeku je liječenje, prati se stanje, on je sada stabilno. Međutim, znamo da u takvim situacijama trebamo biti oprezni jedan malo duži period, jer je moguće da se i odgođeno nekakve tegobe jave. Drugi slučaj se dogodio danas tijekom dana. Riječ je o bolesniku koji je 29 godina star, koji je također doživio kemijsku ozljedu sluznice probavnog trakta, međutim koji je jako dobrog kliničkog stanja i sukladno svim smjernicama on je već otpušten na bolničko liječenje. I sada smo evo razgovarali i o trećem ozljeđeniku koji je 38 godina star, također iz Zagreba, međutim kod njega još uvijek upitno da li se radi o pravoj kemijskoj ozljedi sluznice probavnog trakta iz razloga što on već neko duže vrijeme navodi određene tegobe koje su u vezi sa pićem određenog pića, međutim tek će se indirektoskopski, dakle direktnim uvidom u stanje sluznice probavnog trakta vidjeti i sagledati da li se radi doista o takvim ozljedama ili ne. Ono što želim reći da sve institucije postupaju još od trenutka prvog slučaja kada je policija izvršila očevid u OHBP-u KBC-a u Rijeci. Isto tako je tada počeo postupati i državni inspektorat. O nalazima analiza pričekat ćemo i njihovo očitovanje. One nisu u ovom trenutku završene. Mi smo stalno inače u komunikaciji. Isto tako postupa i policija. Kao što vidite i sada su gospode iz policije došli oko ovog trećeg bolesnika, a postupa pa i državno odvjetništvo. Ono što je najvažnije u ovom trenutku reći da mi nemamo elemenata na osnovu koji bi mogli javnost upozoriti da se paze od određenih pića. Međutim, ono što možemo reći, a to je opća na neki način odredba, da ukoliko bilo ko osjeti bilo kakve tegobe nakon konsumacije jela i pića, da se javi u prvom redu svom liječniku. Naravno, ukoliko to nije moguće, moguće popiti neutralnu tekućinu tipa vode i to na način da se prvo nekoliko puta ispere usta, ispljune sadržaj vode, a nakon toga popije do 3 dl tekućine da se isto tako ispere ezofagus. To su smjernice i sad smo evo konsultirali i stručnjake koji se time bave koji je najbolji način postupanja u slučaju pojave bilo kakvih simptoma. Međutim, ukoliko je neko bliži bolnici, poput KBC-a Zagreb, svakako je najbolje obratiti se u bolničku zdravstvenu ustanovu. Toliko od mene sada za početak, kada budemo imali informacije, makar to bilo večeras ili bilo kada, koje ukazuju na nekakvu povezanost između ovih događaja, onda ćemo naravno obavijestiti javnost o našim daljnjim nalazima. Evo, toliko za mene. Od mene za sada, tu je kolega Capak koji je došao sa epidemiološkog aspekta, sa aspekta zaštite javnog zdravstva, tu da podijeli svoje iskustvo i viđenje stvari s nama. Zahvaljujem naravno i zamjeniku ravnatelja kolege Novaku što je s nama tu i što brinu o našim pacijentima.